Uređujemo stan od 90 kvadrata, danas ćemo vam pokazati kako je teklo uređenje dnevnog boravka. Riječ je o otvorenom konceptu dnevnog prostora. Klijenti žele usklađen izgled svih jedinica koje prostor objedinjuje, zagasite tonove i suvremen izgled. Pri rasporedu namještaja u obzir smo uzeli izlaz na zatvorenu lođu, do koje smo morali ostaviti prolaz, kao i na raspored ostalih elemenata u prostoru. TV jedinica je tako pozicionirana na zid pri samom ulazu, dok smo sofom definirali prostor koji će zauzimati budući dnevni boravak. Nakon što smo iscrtali prostor i osmislili tlocrt, možemo krenuti s odabirom namještaja i izradom idejnog rješenja. Najvažnija stavka je odabir kvalitetne sofe. Kako prostor ne bi bio monoton, ići ćemo s bojom, ali da bi poštivali klijentove želje, odabir je pao na tamnu zelenu. Izgled ćemo upotpuniti manjim komadima namještaja i dekoracijama. Suvremen izgled posvići ćemo linijama odabranog namještaja, ali i drvenim letvicama na zidu koje će razbiti hladne boje dominantnih komada namještaja. Stolarski radovi su gotovi i vrijeme je za osnovne komade namještaja. Odabrali smo kutnu garnituru koja će izgledom i bojom definirati izgled prostorije. Prostor smo uklopili diskretan i suvremen uzorak tepiha, kao i stoliće u obradi tamnog drva, dok smo priču finalizirali dekoracijama, knjigama i biljem. Izgled je zaokružen toniranjem zidova, ali i odabirom elemenata po mjeri. Sitna odstupanja od idejnog rješenja uobičajena su pojava. Ovdje su se klijenti tako odlučili za nešto svjetliju boju jednog zida za koju su željeli da ipak ostane prazan. Sve u svemu, zahvaljujući dobrom planiranju i pomnom odabiru namještaja, dobili smo ugodan dnevni boravak za tročlanu obitelj.